dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Veliki hit Bijelog dugmeta, Bitanga i Princeza, postao duet. Predstavljena nova godišnja hrvatska glazbena novinarska nagrada Rock Off. Tragovi nude Srce na dlanu. Premijera spota Zagrljeni, izvodi Matija. Darija Hodnik, vrsna interpretatorica impresivnog glasa, svoju je publiku nedavno obradovala novim singlom i spotom. Veliki hit legendarnog Bijelog dugmeta, Bitanga i Princeza, dobio je drugačiji ritam te postao duet. Dariji se za mikrofonom pridružio Mario Huljev, a nas je zanimalo tko je u novoj verziji pjesme Bitanga, a tko Princeza. Meni se nekako čini da je Mario Huljev jedno i drugo. Ja mu prepuštam ove sve kredite jer sam naprosto jako oduševljena da smo došli do te suradnje, do tog dueta. Mario Huljev je izvrstan vokal, zaista besprijekoran i veliki potencijal na hrvatskoj sceni, rekla bih i šire. Sasvim slučajno je došlo do toga, nismo mi to planirali. Super je ispalo, jako sam sretna da smo došli na tu kombinaciju jer se mi znamo i privatno i družimo se i stalno se susrećemo na nekakvim koncertima. U Primoštenu smo zajedno na moru, Mario iz Primoštena, onda mi tamo ljetujemo pa se sretnemo. Evo, tako splet okolnosti je stvarno doveo do super rezultata i super dueta. Ja sam jako sretna i zahvalna njemu da je to htio i prepoznao nekakav svoj izričaj u tome i mislim da smo stvarno napravili neku dobru obradu. Bezvremenska vrijednost pjesme naglašena je novim aranžmanom kroz interpretaciju dvoje vrhunskih vokalista. Moj suprug Dado Marinković je napravio cijelu produkciju aranžman. On je nekako htio da to bude drugačije od originala, da napravimo taj pomak u zvuku. Pjesma je evergreen, pjesma je toliko dobra da tu je stvarno teško pogriješiti, može se tako reći. Ali morali smo dobiti nešto novo, nešto svježe. Ipak je pjesma pisana 78. Sad je 2018. Znači 40 godina je prošlo od originala. Dosta ljudi je reklo, o, hrabro od vas da ste se to usudili. Ali ja nekako mislim da u glazbi, umjetnosti trebaš biti hrabar i trebaš se usuditi, zakoračiti. Jer ko će raditi pomake ako nećemo mi? Mi smo stalno u studiju, mi smo stalno na koncertima, sviramo i onda smo si rekli ajmo napraviti to, ajmo dobiti neki novi zvuk, nešto drugačije i mislim da je to dobro i za nas, i za pjesmu, i za publiku da dobije nešto novo, svježe i nekako po reakcijama čini mi se da su to ljudi prepoznali i da im se dopalo. Na pjesmi je surađivao i impresivan popis glazbenika, Dalibor Dado Marinković na bubnju i udaraljkama, Alen Svetopetrić na bas i električnoj gitari, Bruno Mičetić na električnoj gitari, Antonio Geček na trubi, Matej Kovačević na klaviru i Gojko Tomljanović na sintu. Popratni spot za pjesmu sniman je u studiju u kojem je pjesma i nastajala. Tu smo se svi okupili, snimili i meni je nekako uvijek tako zanimljivo vidjeti kako to ljudi rade u studijima, kako drugi to snimaju, tako da smo se evo vodili tom nekom idejom da to bude zaista ono live, da ljudi vide da smo to mi. Mi smo svirali, mi smo pjevali, to su ti ljudi i nekako mi se čini simpa, prenijela se ta atmosfera neke dobre energije između nas i na video i evo kažem Dinko Pasini uzlovio zaista dobre kadrove i on i sam glazbenik pa je onda uspio to skombinirati baš kako treba. Ova obrada naći će se i na Darijinu budućem albumu, na kojem će se uz njezine već znane pjesme poput Pružam ruke sreći i Zagrli me sad naći još neke obrade svima znanih starih hitova. Tako da su tu igrom slučaja dvije pjesme od Bijelog dugmeta, dvije od Parnog valjka, jedna od Dine Dvornika, jedna će biti od Arsena Dedića, tako da bit će zanimljivih stvari, zanimljivih glazbenika. Okupit ćemo sve te naše prijatelje da sudjeluju na albumu. Dvostrukim albumom, čije se objavljivanje očekuje na proljeće iduće godine, Darija će tako obuhvatiti svoje dvije glazbene strane, solističku, te pokazati sva iskustva, znanja i vještine koja je stekla kao prateća pjevačica najvećih domaćih i regionalnih zvijezda. Predstavljena je nova godišnja hrvatska glazbena novinarska nagrada Rock Off. Riječ je o nagradi po izboru stručnog glasačkog tijela, sastavljenog isključivo od novinara raznih hrvatskih medija koji redovito prate i poznaju domaću aktualnu i suvremenu alternativnu rock, hip-hop i elektronsku scenu.
Smisao ove nagrade je prvenstveno u tome da 50-60 novinara koji se bave glazbom na svakodnevnoj, svakotjednoj osnovi, znači koji pišu u pisanim medijima, elektronskim medijima, koji su urednici na radiju, na televizijama, pokušaju izabrati u 10 kategorija izvođače, glazbenike, autore za koje misle da su najbolji. Znači na neki način utjecati i dati satisfakciju, zadovoljštinu, što bi rekao Johnny Štulić, sceni koja postoji, koja je dobra, ali nažalost premalo ljudi zna za nju. Proces ide tako da će novinari u početkom prosinca nominirati svojih u kategorijama svojih 10 izvođača ili albuma ili pjesama za koje oni misle da bi trebali dobiti nagradu. Nakon toga stručna komisija to sabere, pošalje natrag sve nominirane, znači nećemo nikog izostavljati po broju nominacija natrag i oni biraju pobjednika. Neka uloga nadzora u smislu da prema prijavama koji će doći od strane samih glasača, da se vidi da li su određeni izvođači, određene znanja pravilno atribuirani u one kategorije u kojima su već u startu prijavljeni, znači čisto onako malo stilsko sadržajno da se pogleda da ne znam, netko koji je dominantno hip-hop izvođač ne završi u rock kategoriji ili obrnuto. Organizator nagrade je Hrvatsko društvo skladatelja, a izvršnu produkciju će odraditi partnerski Hrvatski glazbeni savez i Tvornica kulture. Misija Tvornice je proizvoditi nove i mlade izvođače, što je dio i misije te nove rock-off nagrade. Tako da je to čisto prirodni slijed stvari što Tvornica želi i u budućnosti raditi. Naš zadatak tu je da ovo lijepo izgleda, da sve bude po pravilima koje ćemo nakradno objaviti i koje su rečeni danas na preskonferenciji i da zapravo bude ono što je zamišljeno da novinari izaberu najbolje u Hrvatskoj. Sama nagrada proizašla je iz glazbenog festivala Rock Off, koji je u 4 godine svog postojanja profilirao preko 70 bendova i izvođača, koji su osim nagrada, snimanja albuma, singlova i video spotova uspjeli zadobiti i jaču medijsku pozornost. Fajo, Denis Dumančić i Branimir Mihaljević potpisuju 4. autorski singl benda Tragovi. Dečki u novoj pjesmi daruju svima svoje srce na dlanu. Sama pjesma znači, govori o jednom mladom ljubavnom paru koja prolazi ono sve nedaće od početka neke te ljubavi, pa ta ljubav postaje sve zrelija. Zrelija naravno nailaze neke probleme, zapravo neka klasična mladenačka priča. S Denisom Dumančićem surađuju od svojeg prvog singla Sve na ljubav miriše. Suradnja je stvarno super, čak mogu reći da smo već postali ono dobri prijatelji. Zna se desiti da dođemo ono na piće ili nešto, pa ne pričamo uopće o glazbi, nego ne znam, o nogometu ili nečem desetom. Tako da, ugodno raditi s njim, kužimo se u svim smjerovima što se tiče glazbe. Dok su 3 prijašnja spota snimali izvan zemlje, Srce na dlanu su odlučili snimati u Zagrebu i na Medvednici. U spotu je vaša kolegica Edina. Nekako smo stupili u kontakt s njom, zainteresirala nas je. Vidimo da tu dosta ovoga viđeno lice na vašoj televiziji po nekim reklamama. To nam je bilo dodatan plus i jako dobro se uklopila, moram priznati. Kliknuli smo na prvu. Dečki nisu očekivali takav odjek svojih pjesama. Sve na ljubav miriše na top listama se zadržala više od 12 tjedana. Isti je uspjeh ponovila Malena, pa se nadaju da će tako biti i s pjesmom Srce na dlanu. 2018. je bila vrlo uspješna za nas. Debitirali smo na CMC festivalu, upoznali mnoge kolege, suradnike tamo, lijepo se proveli i to je bila velika promocija prvenstveno za naš bend. Evo, kao što sam već rekao, Malena izašla, sad Srce na dlanu. Puno se sviralo, još će se svirat, pripremamo neke promo materijale koje će naša publika moći vidjeti na našem YouTube kanalu. I eto, to je to. Želje su da prvenstveno ostanemo zdravi, da možemo svirat svaki vikend, da ostanemo ono, ekipa koja je do sad. I naravno da probamo neki još veći hit napraviti. Da mi zamiriše. Crno i bijelo,
to su moje boje, putuju zvijezde, al naše koda stoje. More je plavo, al ja koda ne vidim to. Tvoje su riječi kao kistom prošle preko mog svijeta i bacile su sjenu. Ne mogu, ne mogu ja živjeti bez boja, ljubavi moja. Još sve dobro izgleda i još nam ljubav. Stakla se spušta i pašće na nas. I ko nam zraka pali na tom nudu moku, tražim strahu spasa, ne vidim je oko. Ne mogu, ne mogu ja živjeti bez boja, ljubavi moja. Još sve to nam ljudi savite, a bezbroj je zidova među nama, u ludilu ovom nema srama. Što je ostalo, komad tebe, komad mene, mrvice nekad puno stola, na slici sreće Lako noć.